samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Kako će posljednji retrogradni Merkur u 2023. godini uticati na vaš horoskopski znak? 13. decembra Merkur će početi svoje retrogradno putovanje. Kako ova promjena počinje u kardinalnom zemljanom znaku Jarca, područja povezana sa konceptima kao što su karma, disciplina, naporan na rad, odgođeno zadovoljstvo, ambicija, tradicija i društveni status, možda ćete se naći prisiljeni preispitati svoje napore. Vrijedno je napomenuti da ovaj retrogradni fenomen ostaje pod uticajem Saturna, planeta koji simbolizira zrelost i daje vrijednost život lekcija. Dok se kreće kroz znak riba, duhovni, ezoterični i empatični znak. U nastavku poslušajte kako će ovo transformativno iskustvo uticati na svaki znak zodijaka. Ovan, Pripremite se, jer će se vaša prirodna sklonost takmičenju suočiti sa značajnim izazovima s dolaskom retrogradnog Merkura u vašu desetu kuću karijere 13. decembra. Ovaj planetarni događaj mogao bi dovesti do usporavanja vaših profesionalnih projekata, posebno onih koji su već bili na klimavim nogama. Vrijeme je da usvojite novu perspektivu u svom društvenom statusu i načinu na koji vas drugi doživljavaju, jer izgled često vara. Sukobi sa autoritetima i nesporazumi s podređenima mogu se pojaviti tokom ovog razdoblja, jer dinamika moći fluktuira. Iskoristite retrogradnu fazu da iscijelite i ojačate svoj odnos sa autoritetima. Ovi izazovi također predstavljaju prilike za prispitivanje vaših jedinstvenih ponuda i načina na koji ih predstavljate svijetu. Dok se Merkur 23.12. vraća u vašu devetu kuću filozofije i perspektive, mogli biste se zateći u prispitivanju prošlih projekata i prispitivanju smjera kojim ste krenuli. Nastojite uspostaviti ravnotežu između svoje sveobuhvatne vizije i pažnje posvećene detaljima, dok ostajete prizemljeni i praktični, a da pritom ne izgubite iz vida svoju vjeru. Nakon što Merkur 1. januara nastavi svoje kretanje prema naprijed, dobit ćete jasnije razumijevanje puta svoje karijere i korake potrebne za rast. Ovo razdoblje također će vam omogućiti da razmislite kako vidite da ide vaš život na duge staze. Možda ćete se osjećati ponuka da vratite osjećaj samopouzdanja, kompetencije i unutarnje snage, posebno ako je ovo retrogradno razdoblje istaknulo područja za poboljšanje. Ostanite skromni, ostanite otvoreni za učenje i budite voljni izdići se iznad svih prepreka jer je prilagodljivost ključna za napredak u konkurentnom profesionalnom okruženju. BIK. Ako se u posljednje vrijeme osjećate malo dezorijentisano i izgubljeno, ne brinite, jer će Merkur započeti svoje retrogradno putovanje kroz vašu devetu kuću putovanje i ekspanzije, počevši od 13. decembra. Ovaj planetarni fenomen može poremetiti vaš unutarnji kompas i dovesti vas na neočekivane staze. Prihvatite obilaznice i kašnjenja, jer često vode do fascinantnih i izazovnih odredišta koja niste očekivali. Čak i bez navigacije život ima ima način da vas vrati kući u savršeno vrijeme, čak i kada se čini da ste potpuno skrenuli s kursa. Tokom ovog razdoblja možete biti u iskušenju da se vratite u školu ili obnovite svoju predanost sistemu vjerovanja. Stvari bi se mogle još više intenzivirati kada se Merkur vrati u vašu osmu kuću intimnosti i transformacije 23. decembra. Ova faza može dovesti do pitanja vezani za napuštanje financijske brige i dugotrajna sjećanja iz prošlosti, baš u vrijeme praznika prihvatite ovo retrogradno razdoblje kao priliku da se suočite s teškim aspektima svoje prošlosti i riješite sve nepodmirene drugove koji ometaju vašu sposobnost da krenete naprijed. Nakon što Merkur nastoji svoje kretanje naprijed 1. januara popravit ćete svoj osjećaj za smjer, osobito ako ste svoju energiju posvetili ostvarivanju svojih strasti i držanju svojih uvjerenja. Do kraja ovog retro razdoblja steći ćete neprocijenjivo mudrosti za. Žaž živjeti neočekivane susrete koje nikakvo planiranje ne bi moglo organizovati. U tim trenucima nevezanosti vaša se veza produbljuje jer život uvijek pronađe način da vas odvede do neočekivanih otkrića. Blizanci Kraj godine tradicionalno intenzivno razdoblje za vas, ali ovaj retrogradni Merkur pojačava svoj intenzitet kao nikada prije. Kao vaš vladajući planet, Merkur će započeti svoje retrogradno putovanje u vašoj osmoj kući koja je povezana s emocionalnim i financijskim stvarima, počevši od 13. decembra. Ovaj kosmički pomak potiče vas da riješite sve neriješene emocionalne probleme i prispitate svoje financijska ulaganja, budući da mogu postojati posljedice koje za htjevaju vašu pažnju. Ako vam se čini da nešto nije u redu, vrijeme je da pratite kretanje tih stvari, pogotovo ako vam financije nisu dobro posložene. Također ovaj retrogradni hod doveš će vas do istraživanja najdubljih i najmračnijih aspekata vašeg života, budući da je osma kuća mjesto gdje se nalaze vaše najskrivenije tajne. Kada se Merkur vrati u vašu sedmu kuću partnerstva i sukoba 23.12., vaši će odnosi neizbježno proći kroz proces preisprave ispitivanja. Tokom ove tri sedmice možete naići na nova prijateljstva, romantične veze i intimne veze na neočekivanim mjestima, pogotovo ako emocionalne veze iz prošlosti više ne služe svrsi. Možda shvatite da ste predugo držali situaciju, da joj je istekao rok trajanja i shvatite da je vrijeme da otpustite nešto što je davno trebalo biti otpušteno. Nakon što Merkur nastavi svoje kretanje prema naprijed, bit ćete spremni otpustiti ono što više ne vlada nad vama i krenuti i naprijed, slično kao feniks koji se diže iz pepela. Ovo je vrijeme da iza sebe ostavite ono što je davno bilo u prošlosti i prigrlite transformativnu energiju koja vas čeka u budućnosti. Pripremite se protubiti svoje odnose. Vrijeme je da preispitate svoje razumijevanje, harmonije i prijateljstva, jer se Merkur okreće retrogradno u vašoj sedmoj kući partnerstva, počevši 13. decembra. Ovo razdoblje može iznijeti emocionalne rane iz prošlosti i ponovno potaknuti razočarenje u vašim odnosima, ali također predstavlja i priliku za samosvijest i prepoznavanje koliko ste daleko stigli od tih trenutaka. Vi ste na putu iscijeljenja, napredujete u ovom procesu. Vrijeme je da prihvatite rast koji ste postigli jer vam ne treba neko drugi da vas upotpuni. Uspješna veza napreduje kada se dvije osobe odluče spojiti iznadahnuća, a ne prisile. Ako se tokom ovog retro razdoblja nađete u sukobu s bivšim partnerom, iskoristite to kao priliku da shvatite zašto nije uspjelo ili možda zašto nije trebalo. Ovo je retrogradno kretanje također može uzrokovati neke poremećaje u vašem poslovnom životu, jer se Merkur vraća u vašu šestu kuću koja vlada zadacima, dnevnim redom i rutinom. Možda ćete primijetiti greške u provedbi određenih projekata, što će vas potaknuti da ih ispitate. Osim toga, mogu se pojaviti biti zdravstvene komplikacije koje će vas potaknuti da prispitate način na koji se brinete za svoj um i tijelo. Ako ste sloni odgađanju ovo retrogradno razdoblje, potlužit će vam kao podsjetnik da promijenite neke navike. Nakon što Merkur nastavi svoje kretanje prema naprijed 1. januara, rješenje komunikacijskih problema s vašim saveznicima, poslovnim partnerima i voljenim postaće lakše. Moći ćete donositi odluke o tome koje veze vrijedi napustiti, a koje želite oživiti živjeti. Osim toga, bolje ćete razumjeti kako učinkovito upravljati svojim vremenom, što će vas pripremiti za uspjeh u 2024. godini. Love. 13. decembra započinje važna transformacija. Vrijeme je da napravite odmak i procijenite navike i rutine koje odlikuju vaš svakodnevni život. Podržavaju li one vaš lični rast u najvećoj mjeri? Nadalje pružaju li osjećaj ispunjenja, a da pritom ne iscrpe svu vašu energiju? Sada je pravi trenutak da prispitate metode, načine prehrane i rituale koje se pridržavate. Retro Merkur može unijeti pometnju u vaš svakodnevni rad, potencijalno spomagajući, da se vratite na nedovršene projekte koji su vam bili veliki teret, uklanjanje nereda će vam pomoći da postanete organizovaniji i svrsisodniji u načinu na koji vodite svoj svakodnevni život. Međutim, kada se Merkur vrati u vašu petu kuću romantike i samoizražavanja 23. decembra, to će vas potaknuti da prispitate svoj koncept užitaka i natjerati vas da razmislite o tome šta vas privlači i inspiriše. Ovo retrogradno razdoblje može vas ponovno spojiti sa starim žarom, oživljavajući osjećanja na ono što je prvo zapalilo iskru u vašem životu. Također vas može motivisati da se ponovo povežete s kreativnim nastojanjima koje ste prethodno ostavili po strani, ponovno upalivši svoju inspiraciju. Nakon što Merkur 1. januara nastavi svoje kretanje prema naprijed, počećete se osjećati povezanim sa obavljanjem svojih dnevnih zadataka, Produktivno se može usporediti s mišićem, zahtjeva marljiv napor, ali zahtjeva i pravilan odmor. Ako ne uspijete u svoj svakodnevni život unijeti magiju i kreativnost, mogli biste se naći umjetnički ugušeni. Odvojite vrijeme da napunite svoj umjetnički rezervar i pustite mašti na volju. Pjevica. Iako ovo retrogradno razdoblje ponekad može biti frustrirajuće i monotono, ono također donosi osjećaj dinamike, inspiracije, intrige pa čak i seksualne privlačnosti. Merkur će biti retrogradan u vašoj petoj kući koja je povezana sa zadovoljstvom, željom i kreativnošću. Ovaj utjecaj ima potencijal ublažiti napetost u vašoj trenutnoj vezi, a istovremeno probuditi osjećaj umjetnočkog ispunjenja. Vjerovatno ćete se ponovo povezati s pivšim partnerom oživljavajući emocije koje ste možda propustili. Osim toga, oboje vas razdoblje moglo potaknuti da se vratite kreativnom projektu koji ste prethodno napustili, omogućavajući vam da nastavite tamo gdje ste stali. Međutim, dok Merkur 23. decembra ulazi u vašu četvrtu kuću porodičnih korijena, mogli biste se suočiti sa izazovima unutar svog doma i s voljenom osobom koji se poklapaju s prazničnom sezonom onom možete probuditi snažne osjećaje iz vašeg djetinstva ili ponovno pokrenuti dugogodišnje sukobe sa osobama koje poznajete od malih nogu. Važno je zapamtiti da iako ne možete promijeniti svoje porijeklo, ono ne definiše granice vašeg ličnog rasta. Nakon što Merkur nastavi sa direktnim kretanjem 1. januara, mogli biste doživjeti oživljavanje kreativnosti prihvatajući ono što vas je inspirisalo u posljednje tri sedmice. Možda ćete čak biti otvoreni za istraživanje nove veze ili ponovno oživljavanje romantike u vašem trenutnom partnerstvu. Tokom ovog putovanja možda ste se ponovno povezali s članovima porodice i oslobodili očekivanja koja su bila postavljena utirući put za zacjeljivanje rana vaš. kutra waga Kao vaga, vi duboko cijenite mir i sklad, međutim to ne znači nužno da je vaše porodično okruženje izuzeto od problema. Također je moguće da na poslu ulažete previše vremena i energije na uštrboživanje u kvalitetnim trenucima kod kuće. S retrogradnim Merkurovim putovanjem kroz vašu četvrtu kuću koja predstavlja porodicu, počevši od 13. decembra bit ćete potaknuti da popravite svoje odnose s korjenima njegujući novo sjeme koje ste posadili. Upamtite, naš dom nije samo mjesto odakle dolazimo, već i prostor u kojem gradimo svoju budućnost. Ovo razdoblje može iznijeti na površinu sukobe i traume vezane uz vaše voljene i rodni grad, omogućavajući vam da naučite pozitivne lekcije od svojih stariji i oslobodite se negativnih obrazaca. 23. decembra kada se Merkur vrati u vašu treću kuću komunikacije, emocionalni intenzitet retrogradnog razdoblja počet će se smanjivati. Međutim, Budite oprezni jer se nespretnost može povećati što može dovesti do mogućih lapsusa i nepotrebnog prebacivanja u krivom trenutku. Važno je obratiti pažnju na detalje i osigurati ispravnu dokumentaciju u ovo vrijeme posebno kada organizujete aktivnosti za odmor. Nakon što Merkur nastavi svoje kretanje naprijed 1. januara, pronaći ćete snagu da riješite sukobe unutar svoje porodice i postavite granice potrebne za zaštitu svoje energije. Suočavanje s porodicom i problemima u kućanstvu može biti naporno, ali zapamtite da imate moć stvoriti dom i porodicu svojih snova. Sve počinje vašom hrabrošću da napravite potrebne promjene. Škorpija. Tokom retro Merkura trebali biste razmisliti prije nego što progovorite, jer se mogu dogoditi nenamirne greške. Ovo retrogradno razdoblje odvija se u vašoj trećoj kući komunikacije, što potencijalno dovodi do razgovora koji ne završavaju dobro, počevši od 13. decembra. Pripremite se za neočekivana pojavljivanja ljudi iz prošlosti i navalu poruka koje vas mogu preplaviti. Bitno je još jednom provjeriti svu korespondenciju i spremiti važne dokumente, budući da tehničke pogreške mogu biti neizbježne tokom tog vremena kada se Merkur vrati u vašu drugu kuću financija i navike potrošnje 23. decembra mogli biste doživjeti financijski stres ako ste bili nepromišljeni u korištenju kreditne kartice ako ste stavili previše naglaska na materijalni luksuz mogli biste osjetiti prazninu koju ni jedan dar ispod jelke ne može ispuniti nakon što Merkur krene direktno 1. januara, konačno ćete moći prekinuti beskrajne sukobe i razgovore. Uzmite ovu retrogradnost kao lekciju o pronalaženju pravih riječi za istraživanje novih misli i prihvatanje namjerne komunikacije. Ovo razdoblje također će vas osnažiti da donosite informirane odluke o svojoj financijskoj budućnosti usmjeravajući vas prema značajnim uštedama ili promišljenom trošenju vašeg teško zarađenog novca. Vrilac. Tokom ovog retrogradnog razdoblja vaše bi se financije mogle suočiti s testom, posebno s potencijalnim troškovima tokom novogodišnje sezone. Merkur će biti retrogradan u vašoj drugoj kući koja se bavi materijalnim imetkom i ličnim troškovima, počevši od 13. decembra. Ovo će situacija od vas zahtijevati da razmislite o svom samopouzdanju i navikama trošnje, osobito ako ste neoprezno donijeli odluke. Retro Merkur u vašoj drugoj kući povezan s finansijskom stabilnošću i samopoštovanjem može stvoriti osjećaj neispunjene potrebe. Međutim, također će vas potaknuti da prispitate svoje temeljne vrijednosti, posebno kada Merkur pređe u strijelca 23. decembra. To može dovesti do zabune oko vašeg pravog identiteta, uvjerenja i emocija. Iskoristite ovu introspektivnu fazu, uzmite si vremena da razmislite o slici koju želite projicirati i pobrinite se da zaista odražavate vaše pravo ja. Nakon što Merkur nastavi svoje kretanje naprijed 1. januara, finansijska pitanja će se početi rješavati, posebno ako ste poduzeli korake da poboljšate svoj odnos novcem i shvatite temeljne uzroke problema. Također će vam olakšati suočavanje s prošlim izazovima jer ćete imati priliku ponovno pogledati nedovršene projekte odnose i ideje popunjavajući sve praznine u svom samoizražavanju koji ste možda previdjeli. Jarac, pripremite se jer ovaj retrogradni Merkur posebno utiče na vas. Pojavljujući se u vašoj prvoj kući koja predstavlja samo identitet, Merkur će biti retrogradan od 13. decembra potičući potpuno preispitivanje onoga što ste. Ko ste i što je najvažnije ko ste sada. Ne radi se o verziji sebe koja se pojavljuje kada vas neko drugi treba. Ne radi se o osobnosti koju dobijate kada ste u načinu ugađanja ljudima, radi se o vašoj autentičnosti. Vrijeme je da se ponovno povežete sa osobom koja ste oduvijek bili, pogotovo ako ste to ostavili po strani kako biste ispunili tuđe zahtjeve. Također s retro Merkurom u vašoj 12. kući duhovnosti i podsvjesne energije 13. decembra vaša bi se energija mogla smanjiti što bi vas moglo potaknuti da ispitate i prispitate način na koji komunicirate. Ovo retrogradno razdoblje potaknut će vas da se oslobodite bilo kakve krivnje, žaljenje i ljutnje koju ste predugo držali. Vrijeme je da se oslobodite svih tere nakon što Merkur završi svoj retrokretanje 1. januara, možda ćete se osjećati kao druga osoba, ili bolje rečeno, autentičnija verzija sebe koja već jeste. Nemojte se bojati kopati duboko u sebe tokom ovog preispitivanja. Možda ćete biti manje skloni drugima, izražavati svoje misli i emocije, ali ste skloni uključiti se u razgovor sami sa sobom. ותוריה pripremite se za kretanje na putovanje samorefleksije počevši od 13. decembra merkur će biti retro u vašoj 12. kući koja predstavlja duhovnost i podsvijest poziva vas na introspekciju i suočavanje sa svojim ja u sjeni imajte na umu da vaše ja u sjeni ne predstavlja samo negativne ili pozitivne aspekte vaše osobnosti već sve skrivene i nepoznate dijelove vas sami međutim vaša odlučnost da uspijete pobjeđuje svake Strah, pogotovo kada vaše emocije postanu vaš najveći izvor motivacije, iako se možete osjećati tiho i rezervisano tokom ovog razdoblja povlačenje s društvene scene pruža priliku vašem podsvjesnom umu da spoji fragmentirana iskustva i stekne bolje uvide. Međutim, promjene se mogu dogoditi 23. decembra jer se Merkur vraća u vašu 11. kuću društvenih veza i zajednice. Možda ćete se tokom praznične sezone ponovno povezati s ljudima iz svoje prošlosti, osobito ako se doživjeli značajan lični napredak od zadnjeg razgovora. To može dovesti do toga da se osjećate kao da se više ne uklapate u vašu društvenu mrežu. Ova društvena dinamika je jako važna jer omogućava razvoj vaših snova i težnji za budućnost.

Kada Merkur krene direktno 1. januara, moći ćete doživjeti osjećaj buđenje iz dugog i mučnog sna. Osjećat ćete se smirenije kao da je vaša posvijest napokon imala priliku oporaviti se od izazova s kojim se suočava tokom prošle godine. Iskoristite ovo retrogradno razdoblje da prigrlite oprost i otpustite terete koje više ne možete nositi. Oslobodite se prošlosti, omogućujući si da započnete ovo novo poglavlje s novom

Jeste li primijetili promjenu atmosfere? Ako jeste, to nije čudno. S obzirom da je Merkur retrogradan u vašoj 11. kući zajednici i prijateljstva počevši od 13. decembra, to vam može dati osjećaj da napustite zabavu od samog početka. Ako se nađete u sukobu sa svojim društvenim kolegama, možda je vrijeme da otvoreno komunicirate i riješite sve nerješene probleme. Međutim, to ne znači nužno probleme unutar vaše grupe prijatelja. Umjesto toga, ovo označava proces ponovnog povezivanja s bivšim kolegama poznanicima i suigračima s kojima ste možda izgubili kontakte možda vas mogu naučiti vrijedne lekcije stoga budite otvoreni za učenje o tome šta potiče timski rad a ne podjele Budući da je 11. kućav također vlada vašim nadama i snovima, ćete vrijeme prispitivajući svoje vizije budućnosti i kako želite da se odvijaju. Intenzitet utjecaja Retro Merkura pojačava se oko 23. decembra kada ponovno ulazi u vašu desetu kuću karijere uglede imidža u javnosti. Možda ćete imati problema s društvenim mrežama, osobito ako osoba koju projicirate u svijetu ne odgovara vašem autentičnom mjestu. Nakon što završi svoje retrogradno kretanje 1. januara i krene direktno, zauzet ćete pozitivni i snažniji stav prema svojim vršnjacima. Ovo retrogradno razdoblje ojačat će vaše samopouzdanje da se zauzmete za budućnost koju znate da zaslužujete. Posebno ako ste se distancirali ili sklonili u udobnost poznatog okruženja. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne minjajte kanal samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.